For we meet in an hour of change and challenge, in a decade of hope and fear, in an age of both knowledge and ignorance. The greater our knowledge increases, the greater our ignorance unfolds. Zašto se svemir širi? Što je tamna tvar? Što je Dysonova sfera? Što je Fermijev paradoks? Nova emisija o svemiru i svemu ostalome. We meet in an hour of change. Dobar večer, dragi slušatelji, i dobrodošli u 10. epizodu 5. sezone nove emisije o svemiru i svemu ostalome, a ujedno i pretposljednju emisiju prije božićne pauze. Kroz beskraj svemira i čudesni svijet znanosti nastavljaju osvoriti Klaudija Molnar. Dobar večer. I ja, Marko Šimac. Samo smo uživo ponedjeljkom u 19 sati na 100,5 MHz radio studenta za područje Zagreba, te utorkom u snimci u 19 sati na 97,5 MHz radio Nedua za područje Dubrovnika. A u večerašnjoj emisiji ćemo pričati o SETI programu, o potrazi za izvanzemaljskom inteligencijom. Stoga se smjestite negdje na toplo i udobno te uživajte u večerašnjoj emisiji. No prije teme emisije počnemo što ima novoga u svijetu astronomije, astronautike i srodnih znanosti. Zaplovite s nama u prostranstva bez kraja. 3, 2, 1, 0. Nova emisija o svemiru i svemu ostalome. A prva vijest za večeras je da je godine 1872. solarna oluja pogodila Zemlju stvarajući polarnu svjetlost sve od tropa do polova. Zamislite solarnu oluju koja stvara aurore preko cijeloga neba. Ne mislimo, ne, nismo ih baš viđali toliko jake u trenutnom solarnom ciklusu, ali još u veljači 1872. godine ljudi diljem svijeta su izvijestili da su vidjeli briljantno svjetlo i sjeverno i južno. Krivac? Skupina sunčevih pjega srednje veličine koja je oslobodila bujicu nabijenih čestica u izbacivanju koronalne mase usmjerene prema Zemlji. Kao i kod današnjih jakih solarnih oluja, davni događaj ne samo da je poslao aurore da zaplešu većim dijelom zemljinog neba, već je poremetio i tehnologiju. Satima je utjecao na telegrafsku komunikaciju na podmorskom kabelu u Indijskom oceanu između Mumbaija i Adena. Slični poremećaji zabilježeni su na fiksnoj liniji između Kaira i Kartuma. To je nagovijestilo štetu koju takve oluje mogu učiniti današnjim električnim mrežama i satelitskim komunikacijama. Znači, govorimo o kraju, tamo u drugoj polovici 1800. godine, a zamislite koliko danas više ima elektronike nego što je bilo tada. Danas znanstvenici znaju dosta više o solarnoj aktivnosti koja uzrokuje ove oluje. U to vrijeme, međutim, solarna je znanost bila tek u povojima. Nismo imali međusobno povezane komunikacijske sustave koje okružuju globus, kao što imamo danas. I tada, kao i danas, izuzetno jake solarne oluje bile su relativno rijetke, ali su ipak mogle napraviti veliku štetu. Danas smo itekako svjesni prijetnje modernim tehnologijama. Jake solarne oluje mogu zatvoriti elektrane, zaustaviti komunikacije, ugroziti svjetske financijske i trgovinske sustave i naštetiti životu. Što dulje može biti prekinuto napajanje strujom, to će se više društvo, osobito oni koji žive u urbanim područjima, boriti s tim, rekao je Hashiaki Hayakawa, glavni autor skupine koja proučava drevne solarne oluje. Možemo li održati život bez takvih infrastruktura?
pa recimo da bi to bilo iznimno zahtjevno. Naša otkrića potvrđuju Champan Silvermanovu oluju u veljači 1872. kao jednu od najekstremnijih geomagnetskih oluja u novijoj povijesti. Njegova veličina mogla bi se mjeriti s olujom Carrington u rujnu 1859. i olujom New York Railroad u svibnju 1921. rekao je Hayakawa. To znači da sada znamo da je svijet vidio najmanje tri geomagnetske superoluje u posljednja dva stoljeća. Vremenski događaj u svemiru koji bi mogli uzrokovati tako veliki utjecaj predstavljaju rizik koji se ne može zanemariti. A danas smo u 25. solarnom ciklusu, približavajući se solarnom maksimumu u idućoj godini. Nekoliko izbijanja sunca obasjalo je naše nebo u proteklih nekoliko mjeseci. Ako se sjećate onih slika aurore u kojima smo čak bili u emisiji pričali, bile su svagdje po netu, evo imam mjesec dana možda. Ti auroralni prikazi pojavili su se izvan polarnih i sjevernih ili južnih regija planeta. I kako se solarni maksimum približava, možemo očekivati da ćemo više aktivnosti Sunca utjecati na Zemlju. Hoćemo li doživjeti neke ekstremne solarne oluje? Nema načina da saznamo. Potreban je samo jedan vrlo jak sunčev izljev iz skupine sunčevih pjega, a to ne mora biti veliki klaster usmjeren u našem smjeru. Srećom, imamo mogućnost pratiti te ispade čim napuste Sunce. Znanstvenici mogu dati rano upozorenje o ovakvim solarnim olujama, tako da satelitski operatori, vlasnici mreža i drugi tehnološki zabrinuti mogu poduzeti mjere kako bi izbjegli najveću moguću štetu. Ova vijest je preuzeta sa Universe Today. Da, ovo je vrlo zanimljivo, bi mogli možda jedan put uzeti i za temu emisije. Razmak između oluje o kojoj se pričala i Carringtona je 13 godina. Da. A pošto klasični sunčev ciklus traje 11 godina, zanimljivo je kako su se tako jake oluje pojavile, pa barem jedna kada je već trebao biti početni minimum. Ili je bilo neko odstupanje u ponašanju sunca. Ovo vredi malo dalje. Istražite vidjeti što se u biti dogodilo i kako je bilo moguće da se u razmaku 13 godina pogode tako dvije jake oluje. Mi znamo smo o Carringtonovom događaju već nekoliko puta pričali. No dobro, dok mi malo razbijamo glavu sa solarnim olujama, idemo na našu iduću vijest. A ona nas vodi malo dublje u svemir. Ispostavilo se da vjerojatno ipak nismo otkrili naznake egzomjeseca u Mliječnoj stazi. Novo istraživanje pokazuje da dokazi o dva egzomjeseca mogu biti bolje objašnjeni nekim drugim fenomenima nego što je to prisustvom egzomjeseca. Ali nije sve izgubljeno. Tehnike koje se koriste za izučavanje prisutnosti mjeseca koji kruži oko egzoplaneta, Kepler 1625b i Kepler 1708b, također se mogu koristiti za pronalaženje mjeseca u budućim promatranjima. Sjerno bi trebao biti pun mjeseci. Samo u sunčevom sustavu do sada smo ih izbrojali gotovo 300, što je najmanje 37 puta više od broja planeta. Do danas je potvrđeno više od 5550 egzoplaneta, što ako uzmete u obzir ovaj omjer u sunčevom sustavu, bi trebalo značiti mnoštvo egzomjeseca. Pronalaženje egzoplaneta već je samo po sebi prilično teško. Oni su vrlo mali, vrlo prigušeni i vrlo daleko. Egzomjeseci bi mogli biti, odnosno jesu, još manji i još tamniji, te često toliko blizu svojih egzoplaneta da je izdvajanje signala egzomjeseca iznimno teško. U radu iz 2018. tim znanstvenika otkrio da su otkrili detekciju signala nalik egzomjesecu koji prati tranzite egzoplaneta Kepler 1625b. Godinu dana kasnije, dvije odvojene neovisne analize nisu uspjele ponoviti ta opažanja, sugerirajući da kakav god signal bio u radu iz 2018. vjerojatno nije bio egzomjesec. Rano drugom kandidatu za egzomjesec objavljen početkom 2022. a koji kruži oko egzoplaneta Kepler 1708b, Hler i njegov kolega astrofizičar Michael Hipke sa zvjezdarnice Sonnenberg osmislili su algoritam za otkrivanje karakterizaciju tranzita egzoplaneta s egzomjesecima, nazvan Pandora. Istraživači su istrenirali Pandoru izračunavanjem tranzita za sve moguće veličine, udaljenosti i orbitalne konfiguracije egzoplaneta i njihovih egzomjeseca, te ubacivanjem tih informacija u algoritam. Zatim su koristili Pandoru kako bi pomnije pogledali podatke o Kepleru 1708b. I
i otkrili su da se opažanja korištenja za zaključivanje prisutnosti egzomjeseca mogu jednako lako objasniti egzoplanetom koji kruži sam. Vjerojatnost da mjesec kruži oko planeta 1708, odnosno Keplera 1708b, očito je manja nego što je ranije objavljeno, kaže Hipke. Podaci ne sugeriraju postojanje egzomjeseca oko tog planeta. Također su pogledali i Kepler 1665b i otkrili da se opažanja mogu objasniti razlikom između valnih duljina u kojim dva različita teleskopa koji su promatrali zvijezdu, Kepler i Hubble, mogu objasniti učinak koji se pripisuje egzomjesecu. To znači da je detekcija bila lažno pozitivna, što istraživači kažu da nije iznenađujuće. Dakle, to je 2 za 2, što znači da tek trebamo pronaći egzomjesec u mliječnoj stazi. Ali Pandora sugerira da postoji nada. Tim je koristio svoj algoritam kako bi predvidio kakvu vrstu egzomjeseca možemo očekivati koristeći našu trenutnu tehnologiju. Morao bi biti velik, u najmanju ruku gotovo veličine Zemlje, s relativno širokom orbitalnim odvajanjem od svog domaćina, gotovo poput dvojnog planeta. Znači, u biti, prije bismo detektirali dvojne sustave nego prave male egzomjesece kao što su, recimo, Marsovi mjeseci ili neki Jupiterovi mjeseci, ako izuzmemo ona četiri najveća. A istraživanje je objavljeno u časopisu Nature Astronomy. Treća vijest večeras je da za svoj posljednji trik Chandrayaan-3 dovodi svoj pogonski modul u Zemljinu orbitu. Dana 23. kolovoza ISROV, to je ona, mislim da to kratko od Indian Space Research, Organization, da. Uglavnom, ISRO je poznata kratica. Njihov lander Vikram odvojio se od svog pogonskog modula i izvršio meko slijetanje u blizini mjesečevog južnog pola. Lander je zatim pokrenuo svoj Pragyam rover i dva tjedna simpatični mali rover na solarni pogon radio izvrsno, otkrivajući vodeni led i karakterizirajući sastav lunarnog regolita prije nego što je podlegao tami i hladnoći lunarne noći. No, otkako je misija rovera završila, pogonski modul koji ga je doveo do mjeseca skrenuo je s puta, izvodeći niz složenih manevara koji su ga vratili iz uske mjesečeve orbite natrag u orbitu Zemlje. To je bilo moguće jer je modul još uvijek imao više od 100 kg goriva, što je znanstvenicama omogućilo provođenje dodatnih manevara i eksperimenata. Upravo sada pogonski modul, koristimo onu kraticu PM, kruži oko Zemlje na visini od 115.000 km, znatno iznad geostacionarne orbite. ISRO je rekao da je tim misije odlučio iskoristiti dostupno gorivo u pogonskom modulu kako bi dobio dodatne informacije za buduće lunarne misije. Točnije, ova im je demonstracija dala priliku testirati operativne strategije misije za buduće misije vraćanja uzoraka. Nakon odvajanja lendera, pogonski modul je proveo eksperiment na brodu. Spektropolarimetrija nosivosti nastanjive planete Zemlje dizajniran za promatranje Zemlje. Konkretno, ovaj instrument također pružio iskustvo znanstvenicima i inženjerima za buduće misije i istraživanja, budući da je njegova svrha bila proučavanje značajki Zemlje nalik na nastanjive planete. Ta će promatranja ISRO koristiti za buduće studije egzoplaneta. Dodatno, došlo je do posebne operacije korisnog tereta 28. listopada 2023. tijekom pomrčenja Sunca. No budući da je svemirska letjelica imala tako precizno uletavanje u orbitu i optimalne manevra sagorijevanja, količina preostalog goriva značila je da su inženjeri mogli učiniti čak i više s pogonskim modulom nego što se prvotno očekivalo. Pogonskom modulu je naređeno da izvede manevar
podizanje orbite na mjesecu, a zatim izvrši transzemeljsko ubrizgavanje, što je pogonski modul postavilo u orbitu oko Zemlje. ISRO je rekao da je prvi manevar podizanja orbite na mjesecu izveden 9. listopada ove godine, kako bi se visina Apoluna podigla na 5112 km sa početnih 150 km. Manevar Trans Earth Injection izveden je 13. listopada, a kako se njegova orbita polako podizala, pogonski modul je 4 puta preletio mjesec prije nego što je 10. studenoga napustio mjesec. Trenutno pogonski modul kruži oko Zemlje s orbitalnim periodom od gotovo 13 dana pod nagibom od 29 stupnjeva. Zbog ove visoke orbite ISRO je rekao da ne postoji opasnost od bliskog približavanja bilo kojeg operativnog satelita koji kruži oko Zemlje. ISRO je rekao da su im te dodatne operacije omogućile planiranje i izvođenje manevara putanja za povratak s mjeseca na Zemlju, kao i razvoj softvera za planiranje i provjeru valjanosti manevra. Također su planirali i izveli gravitacijski prelet između dva nebeska tijela i, što je najvažnije, izbjegli su nekontrolirani pad na mjesečevu površinu na kraju životnog vijeka pogonskog modula, što je ispunilo uvjete da na mjesecu ne ostanu krhotine. Hoće li njegova trenutna visoka geostacionarna orbita biti posljednji trik Chandrayaan 3 pogonskog modula? Tko zna, snalažljivi inženjeri mogli bi smisliti drugi način da iskoriste ovu višenamjensku letjelicu. Ova vijest je preuzeta sa Universe Today. A posljednja vijest večeras nas vraća na Zemlju. Prema novoj studiji, posljednji put kada je ugljični dioksid u atmosferi odgovarao današnjim razinama je bilo prije 14 milijuna godina. Rad objavljen u časopisu Science pokriva razdoblje od prije 66 milijuna godina do danas, analizirajući biološke i geokemijske potpise kako bi se rekonstruirao povijesni zapis CO2. Između ostaloga, nova analiza otkriva da zadnji put kada je zrak sadržavao 420 dijelova na milijun ili ppm-a, ugljičnog dioksida je bilo prije, kao što smo rekli, 14 do 16 milijuna godina, kada na Grenlandu nije bilo leda i kada su preci ljudi tek prelazili iz šuma na travnjake. To je puno dalje u prošlost od 3 do 5 milijuna godina, koliko su pokazivale prethodne analize. Do kasnih 1700 tih količina ugljičnog dioksida u atmosferi je iznosila oko 280 ppm-a, što znači da su ljudi već uzrokovali povećanje od oko 50% stakleničkih plinova. Oni zadržavaju tu plinu u atmosferi i zagrijavaju planet za 1,2 stupnja u odnosu na predindustrijsko razdoblje. Ono što je važno jest da je Homo, naša vrsta, evoluirala prije 3 milijuna godina, rekao je Hojaniš. I tako je naša civilizacija prilagođena na razini mora kakva je danas, toplim tropima i hladnim polovima, te umjerenim regijama sa puno padalina. Ako globalna emisija CO2 nastavi rasti, mogli bismo doseći između 600 i 800 ppm do 2100. godine. Te su razine posljednji put viđene tijekom eocena, prije 30 do 40 milijuna godina, prije nego što je Antarktika bila prekrivena ledom i kada su svjetska flora i fauna izgledale znatno drugačije. Naprimjer, ogromni kukci su još lutali Zemlju. Nova studija proizvod je sedmogodišnjeg rada konzorcija od 80 istraživača iz 16 zemalja i sada se smatra ažuriranim konsenzusom znanstvene zajednice. Istraživači su potvrdili da se najtoplije razdoblje u proteklih 66 milijuna godina dogodilo prije 50 milijuna godina, kada je CO2 u atmosferi skočio na čak 1600 ppm, a temperature su bile 12 stupnjeva više, nakon čega je nastupio dugi pad razina CO2. Do prije 2,5 milijuna godina ugljični dioksid je iznosio 270 do 280 ppm, što je dovelo do niza ledenih doba. Ta razina je bila kada se prije 400 tisuća godina pojavili moderni ljudi i ustrajala je sve dok nismo počeli sagorijevati maslina goriva u velikim razmjerima. Tim procjenjuje da se predviđa da će udvostručenje CO2 zagrijati planet za 5 do 8 stupnjeva Celzijusa, ali tijekom dugog razdoblja stotinama tisuća godina, kada povećane temperature imaju efekt mreškanja kroz zemljene sustave. Na primjer, topljenje polarnih ledenih kapa smanjilo bi sposobnost planeta da reflektira sunčevo zračenje i poslalo bi pojačana povratna sprega. Podaci o ugljiku otkrivaju da je prije 6 milijuna godina Zemlja prošla kroz slično brzo oslobađajućeg dioksida, što je uzrokovalo goleme promjene u ekosustavima i trebalo je oko 150 tisuća godina da se to rasprši.
Ova vijest je objavljena u Agence France Press, a nakon vijesti odlazimo na našu prvu glazbenu pauzu. U prvoj večerašnjoj glazbenoj pauzi slušali smo Steve Miller Band i pjesmu Space Cowboy. A to je pjesma iz 1969. godine s albuma Brave New World. Album je dosegao 22. mjesto na Billboardovoj ljestvici albuma 200. U trećem izdanju top 1000 albuma svih vremena Colina Arkina 2000. godine proglašen je za broj 676. Poprilično dobar uspjeh. Steve Miller Band, američki rock sastav, osnovan 1966. u San Francisco. U Kaliforniji band predvodi Steve Miller na gitari i vokalu, a grupa imala niz hit singlova iz sredine pa do kasni 1970. koji su zapravo glavnim dijelom klasični rock, a ima i nekoliko ranijih albuma sa psihodeličnim rockom. Ajme, vidi kako cool! Astrologija! Astronomija. Nova emisija na Radio Studentu. A zadnjih nekoliko puta pričali smo o otkrivanju signala iz svemira, pričali smo o Drakeovoj jednadžbi, pa ćemo večeras malo više reći o nečemu što smo puno puta spominjali, a to je SETI program. Pa eto, za početak, Klaudija, možeš li nam reći što je to uopće SETI, što znači ta skraćenica i zašto nam je to toliko zanimljivo? SETI je od engleskoga The Search for Extraterrestrial Intelligence. Hvala Marko, pleti mi se jezik. Odnosno potraga za izvanzemaljskom inteligencijom. To je pokušaj da se otkriju dokazi o tehnološkim civilizacijama koje bi mogle postojati negdje drugdje u svemiru, posebice u našoj galaksiji. Postoje potencijalno milijarde lokacija izvan našeg sunčevog sustava na kojima bi moglo biti života. S našom sadašnjom tehnologijom imamo neke mogućnosti otkriti dokaze o kozmičkom obitavanju i u specifičnom slučaju, upravo pomoću SETI eksperimenta, pronaći bića koja su na tehnološkoj razini barem jednako napredna kao naša. A sam taj institut SETI je neprofitna istraživačka organizacija smještena u Silicijskoj dolini u blizini nasljednog istraživačkog centara AMES. Posebno nam je zanimljiv jer je njihova misija voditi čovječanstvo u potrazi za razumijevanjem porijekla i rasprostranjenosti života i inteligencije u svemiru i podijeliti to znanje sa cijelim svijetom. Zanimljivo. Znači, blizu nas se, blizu EMS-a su se smjestili. Da, da. Dobro. Pa logično, Silicijska dolina, tamo ima puno ljudi koji bi možda mogli i donirati nešto. Hoćemo vjerujem da SETI dosta ovisi o donacijama. Tako. No dobro, kako je sve to skupa krenulo? Pa, institut je zapravo počeo s malim projektom, nasljednim programom SETI, tako da nisu se puno pomaknuli. I zapravo krenuo sa samo dvoje zaposlenika, osnivačem Tomom Pearsonom, bivšim administratorom stipendija na Državnom sveučilištu u San Francisco i jednom astronomkinjom Jill Tarter. Tijekom godina portfelju instituta dodane su druge istraživačke discipline, a sve objedinjene svojim važnošću za potragom i razumijevanjem života izvan zemlje. Institut danas ima oko 100 znanstvenika i stručnjaka za administraciju, obrazovanje i širenje. Spomenula si nekakve odjele, neko uspostavljanje instituta. Koje je to bilo točno godine? To je zapravo bilo krajem 1984. I tad je bio kao osnovan kao neprofitna korporacija, a sam i inauguracijski ti službenici instituta bili su već ovi koje sam spomenula, taj izvršni direktor i Pearson i znanstvenica Tarter, a zavod je počeo sa radom 1. veljače 1985. godine. A zapravo je NASA ta koja je pokrenula potragu za izvanzemaljcima, zar ne? Nije to bio originalno SETI? Da, prije osnivanja SETI instituta NASA je financirala mali projekt u potrazi za izvanzemaljskom inteligencijom. John Billingham, šef znanosti o životu u nasljednom istraživačkom centru AMES, i Barley Oliver, bivši zaposlenik Hewlett-Packard
Packarda, pozvali su Toma Pearsona i druge u raspravu o maksimiziranju učinkovitosti fondova i načinima stavljanja više novaca upravo u to istraživanje, a manje u institucionalne režije. Te se rasprave su dovele do koncepta namjenske neprofitne istraživačke organizacije usmjerene na istraživanje i obrazovanje o faktorima Drakeove jednadžbe koju smo imali temu prošlu emisiju, i ova je vizija ostvarena onda te 1984. sa osnivanjem posebnog instituta. Da, a pričali smo, kad smo pričali o tajanstvenim radiosignalima, da je tu bilo puno uspona i padova, pogotovo su 80. bile turbulentne godine, pa kako se onda dalje razvijao SETI? Ubrzo nakon početka primljena je i prva stipendija za astrobiologiju, doduše to tad nisu zvali astrobiologijom nego egzobiologija, što je do današnjeg dana naraslo na stotine stipendista. Osnivač i izvršni direktor Pearson je vodio SETI skroz tamo tog početka koje sam spomenula, pa do 2013. godine kad ga je zadesilo loše zdravlje i onda godinu dana kasnije preminuo. Izvršiteljica dužnosti izvršne direktorice Edna DeVore vodila institut dok je nije naslijedio predsjednik i glavni izvršni direktor David Black 2014. Ali nije ni on dugo bio na čelnoj poziciji, jer je trenutačni predsjednik i glavni izvršni direktor Bill Diamond preuzeo tu dužnost u lipnju 2015. I počeli su neke nove smjernice instituta. One su dovele do rekonstruiranja operacije samog instituta, spajajući SETI istraživački program u jedan veći znanstveni kišobran, a to je kišobran centra Carl Sagan. Obrazovanje i komunikacija s javnošću od uvijek su bili sastavni dio instituta, uključujući kurikularne svemirske znanosti. Kurikulume svemirske znanosti i astrobiologije. Za formalno i neformalno obrazovanje. Popularnu radio emisiju, odnosno broadcast Big Picture Science, seriju predavanja SETI Talks, javna predavanja znanstvenika i popularnu znanost pisanja. Dopiranje do šire javnosti putem društvenih medija i drugih nastojenja dobilo je novi naglasak, jer se institut veseli nastavku svoje misije istraživanja mogućnosti života u svemiru i dijeljenja otkrića s javnošću. Znači, prije par godina smo imali jednu tematsku emisiju koja je bila posvećena Carlu Saganu i vrlo je zanimljivo da se vratite i poslušate tu emisiju, jer ćete onda shvatiti koliko on veliku ulogu tada imao, pogotovo po pitanju SETI-a i Drakeove jednadžbe, jer je to bilo aktualno u ono doba prijetnje nuklearnim ratom. I zato su oni jedan dio, odnosno toga svega, nazvali Carl Sagan institut, po čovjeku koji je jako puno dao i uložio u potragu za izvanzemaljskim životom. A eto, kako to da su oni, unatoč tome što su, kako da kažem, van državna institucija, postali vodeći u potrazi za životom inteligencijom izvan zemlje? Pa možda baš zato jer je to jedina istraživačka organizacija koja je isključivo tome posvećena. Znači, posvećena je traženju i proučavanju života i inteligencije izvan zemlje. Bilo da traže znakove života na površini Marsa, pod ledom, Jupiterovom mjesecu Europa, ili pretražuju nebo u potrazi za izvanzemaljskim prijenosima, znanstvenici SETI instituta istražuju izgled za biologiju u našem sunčevom sustavu i puno, puno šire. A puno je to posla koji svakako puno i košta, pa o čemu onda oni ovise? Pa, ovise o zemaljskim i svemirskim teleskopima, koje smo isto pričali, o ovim velikim tanjurima, velikim radioteleskopima i o radiointerferometrima, o kojima smo isto pričali, o razvoju novih instrumenata i tehnologija, laboratorijskim istraživanjima, jer spominjamo tu astrobiologiju pa trebamo neke laboratorije, o terenskim ekspedicijama, jer traže mjesta na Zemlji koja su malo nepovoljnija za uvjete. Da, to smo imali jednu crticu u častu Vufu Višnjaku, njegove potrazi za mikrobima na Antarktici, koji bi biti reprezentirali uvjete kako su na Marsu. Ovise još o naprednim analitikama podataka i naravno najvažnije o ljudima, o znanstvenicima koji tamo rade. Tko su ti znanstvenici, što oni točno tamo rade?
Ha, gle, koji uvijek znanstvenici koriste široku lepezu tehnika i tehnologija. To uključuje proučavanje života u ekstremnim okruženjima na Zemlji, koji su analogni uvjetima na Marsu, recimo, ili na Jupiterovom mjesecu u Europi. Korištenje svemirskih nasnih teleskopa kao što su teleskop Kepler i TESS za istraživanje mogućih planeta sličnih Zemlji koji kruže oko drugih zvijezda i traženje tehnologije koja bi mogla biti dokaz izvanzemaljske inteligencije. Također koriste Line Telescope Array i druge radioteleskope kao što su onak što sam bila spomenula Very Large Array u Novom Meksiku, Laser SETI traži kratke laserske bljeskove, one impulse, koji potječu daleko, daleko izvan našeg solarnog sustava. Uz ove napore da pronađu takozvane tehnopotpise, njihovo proučavanje seizmičkog sadržaja kitovskih pjesama može dati uvid u to što bismo mogli procijeniti dolaze li neki signali od druge inteligentne vrste. Sad kad je bilo pitanje što rade znanstvenici, sjetim se onih geologa koji su sazvali pravi mali skandal jer su proučavajući lavu završili pekući kobasice iznad nje. I one ekipe kad smo bili u CERN-u oko svih tih kolajdera, svih tog instrumentarija, tri inženjera u biti na podu, između svega toga su okrenuli naopačke bicikli i popravljaju ili jednome nešto otišlo na biciklu. Tako da, da, ima i oni su samo ljudi. Strana. Da, da. A tko su im partneri? Pa još ono od početka kak sam bila spomenula su blizu NASA, glavnim partnerima je NASA i Nacionalne zaklade za znanost. Bila sam ono i rekla da podupire i rad centra Carl Sagan i filantropske zaklade, a puno znače i privatni donori. Njihova istraživanja objavljuju se u recenziranim znanstvenim časopisima i prezentiraju se na velikim znanstvenim konferencijama diljem svijeta. Mislim da su već spomenuo, podsjeti nas koliko znanstvenika tamo radi? Više od 100 radi, sad se to zove Carl Sagan centar instituta SETI, to je pun naziv trenutno. I oni zapravo moram spomenuti da rade na svim granama znanosti, nije to samo astrobiologija, nije to samo radioastronomija, nego oni su iz cijelog širokog spektra znanosti. Ja sam Korado Korlević, a vi slušate Novu emisiju o svemiru i svemu ostalom. A možeš reći kako oni traže dokaze o postojanju života, bilo inteligentnog ili neinteligentnog u sunčnom sustavu, a i šire? Pa zapravo su znanstvenici još davno shvatili da izvanzemaljce ne možemo pronaći ako se popnemo u rakete i odemo tamo negdje u neki drugi planetarni sustav. To ne funkcionira. Takvo galaktičko lutanje standardna je ponuda u nekim filmovima koje možemo vidjeti na televiziji, što je okolnost koja je uvjerila mnoge ljude da je to nešto što će ljudi uskoro raditi. Ali ogromne udaljenosti do zvijezda, čak i recimo najbliža je 7000 puta dalje od nama najdaljeg patuljastog nego poznatog patuljastog planeta Plutona, znači da jednostavno ne namjeravamo posjetiti izvanzemaljce. Warp pogon je jako lijepa ideja, ali ništa od toga. I dok neki ljudi misli da bi izvanzemaljci sa svojom naprednom tehnologijom mogli doći ovamo, to nije baš popularna ideja među većinom znanstvenika. Posljedično, većina SETI-a ovih dana izbjegava rakete i oslanja se na radioteleskope, odnosno na one ogromne antene opremljene vrlo osjetljivim i specijaliziranim prijemnicima. Ideja je zapravo jednostavna, zaboraviti rakete i uključiti fotone. Neka signali koji se emitiraju putem radija ili svjetla sami putuju. Radio zapravo izvrstan način slanja informacija preko nevjerojatno velikih udaljenosti, kao što su udaljenosti između zvijezda. Iako prolazi kroz prašinu i plin koji ispunjavaju svemir i to brzinom svjetlosti oko 20.000 brže od naših najboljih raketa, dakle, većina SETI-a je u proteklih 60 godina uključivala korištenje velikih antena za pokušaj prisluškivanja radiosignala koji bi vanzemaljci mogli odašiljati.
postoji set eksperimenti koji se izvode s posebno dizajniranim optičkim sustavima koji traže bljeskajuće lasersko svjetlo koje druga društva upućuju u svemir, kako bi prenijela informacije, pokrenula svoje rakete ili samo pingala druge zvijezdane sustave da vidi ima li nikog kod kuće. Imajte na umu da se ti eksperimenti ne emitiraju, samo pokušavaju uhvatiti signale koji možda već prolaze našom galaksijom. Dakle, najbolje što će neki zemaljci dobiti od Zemlje je sin. I to je to. No dobro, za kraj ovo bih reklo da u biti nije pitanje da li ih tamo ima ili nema, nego da samo treba nastaviti tražiti. Je li tako? Pa mislim da si preskočio jednu cijelu stranicu teksta. Jesam, a gdje sam ja uspio to preskočiti? To ti je 10. stranica. Gdje je 10? A, kad si printala obostrano, vidiš, ja sam printao jednostrano. A vidiš kad sam ja ekološki osviještena. Eto, neki su se s druge strane ovog mikrofona one svijestili. Pa prije nego što dođemo do kraja, kome je pao na pamet Seti? Ha, zapravo pioniri tehnologije su Nikola Tesla i Giulielmo Marconi, sad neki tu Talijani koji me slušaju sa križaju, ali dobro. Nije, upravo je pokoj pao s vespe. Dobro. Vjerovali su da mogu koristiti radio za hvatanje signala s Marsova. Signala s Marsovaca. I obojica su mislili da su zapravo čuli neke stanovnike crvenog planeta. Moderni SETI datira tamo negdje s kraja 50-ih, te su godine dva fizičara Morrison i Cocconi skuhali vrlo jednostavni misaoni eksperiment. Zamislili su uzeti najmoćniji radijski odašiljač na svijetu i usmjeriti ga na veliku prijemnu antenu. Zapravo, ako ste ovaj mali eksperiment proveli u svom dvorištu, velika antena ne bi imala poteškoća uhvatiti signal s radijskog odašiljača. Ali tada su u svojim mislima dva fizičara polako odašiljač i prijemnik. Željeli su znati koliko bi mogli biti udaljeni, a ipak pouzdano uspostaviti radiovezu. Na njihovo iznenađenje pokazalo se da bi ova postavka funkcionirala čak i kada su odašiljač i prijemnik udaljeni svjetlosnim godinama daleko. Drugim riječima, čak uz radiotehnologiju koju smo imali 50-ih, teoretski je bilo moguće koristiti radio za signaliziranje na udaljenostima usporedivim s onima između zvijezda. Ovaj nevjerojatni izračun potaknuo je dvojicu znanstvenika da napišu rad u kojem su sugerirali da su inteligentni vanzemaljci možda koristili radio za komunikaciju i da bismo trebali tražiti njihove takve signale. Zanimljivo. A osim američke mornarice koja je imala one nekakve pokušaje hvatanja signala s Marsa 20-ih, tko je u biti prvi tražio nešto konkretnije po pitanju signala iz svemira? Tvoj dragi Frank Drake, kojeg smo prošle emisiju spominjali. O godine 1960. upotrijebio je antenu promjera 85 stopa u Green Banku, zapadna Virginija, kako bi tražio signale koji bi mogli dolaziti iz dva vrlo bliska zvjezdana sustava. U dva tjedna svog eksperimenta Drake nije čuo nikakve vanzemaljske prijenose, ali njegov skromni trud poznat je kao projekt OZMA, koje se isto može smatrati početkom modernog SETI-a. Da. A zašto SETI do sad nije uhvatio nikakve vanzemaljske signale? Neki ljudi bi mislili da nakon 60 ljeća potrage, činjenica da istraživači SETI-a još nisu uhvatili signale svemira, mogla nešto značiti. Možda vanzemaljci ne žele emitirati u našem smjeru. Možda nismo dostojni. Drugi misle da prividna tišina znači da nema inteligentnih bića vani, a ljudi su najpametnije stvari u galaksiji. Okolnost koja mnogi bi čitatelji, naši slušatelji mogli smatrati utješnim ili možda samo razumljivim. Ali zapravo postoji razumno objašnjenje za činjenicu da prijemnici SETI-a dosad nisu ništa čuli. Naime, eksperimenti jednostavno nisu dovoljno ispitali nebo. Ili možda antene nemaju dovoljnu osjetljivost ili možda nisu podešene na ispravnu frekvenciju. Dakle, ako prihvatite bilo koje od ovih objašnjenja koja tvrde da nismo pronašli vanzemaljca samo zato što se nismo dovoljno potrudili, onda je naša budućnost
i strategija očita. Jednostavno moramo biti strpljivi i nastaviti tražiti. Što nas dovodi do ovog pročitanog zadnjeg pitanja koje kaže, dakle samo treba tražiti. Da. Drugim riječima, i dalje pretpostavljamo da trilijun ili tako nešto planeta u Mliječnoj stazi udomljuje neke prijenosna društva, ali naši se eksperimenti moraju nastaviti i dalje poboljšavati kako bismo uspjeli uhvatiti signal. Sada se Carl Sagan okrene u grobu billions and billions. Postoji bezbroj drugih objašnjenja za veliku tišinu. Neki od njih su sociološki, vanzemaljci nas ne smatraju zanimljivima ili vrijedima, dok su drugi paranoični. Emitiranje u svemir je opasno, pa vanzemaljci to ne rade. Međutim, pravi razlog zašto SETI tek treba pronaći uvjerljive signale mogu postati jasni tek kada nešto otkrijemo. U biti je problemu da Drakeova jednadžba daje tako veliki broj potencijalno nastanjivih svjetova, a da još uvijek nismo otkrili niti jednu detekciju, se naziva Fermijevim paradoksom i to će biti tema naše zadnje ovogodišnje emisije, odnosno predbožićne emisije idući ponedjeljak. Pa ćemo na taj način i završiti priču o potrazi za zemaljskim životom. A danas smo završili našu temu emisije, pa ćemo lagano se malo odmoriti uz našu iduću glazbenu pauzu. A u novu se vraćamo nakon naše druge glazbene pauze, u kojoj nam je svirao Psiho Modo Pop i pjesma Nebo s albuma Godina zmaja iz 1988. Godine 1983. na prostorima bivše Jugoslavije pojavljuje se sastav koji svojom beskompromisnom svirkom, žestokim zvukom i scenskim nastupom osvaja prostore bivše države munjevitom brzinom. Sale na gitari, Šparka na bas gitari, Tigran na bubnju, predvođeni frontmanom Gopcem kao vokalom, ponijeli su tadašnju scenu na jedan do tada na tim prostorima neviđen izražaj i formu rock'n'rolla. Ja mislim, kogod je bio na Gopčevim koncertima, da to baš nije tako lako zaboraviti. A isto tako nije baš ni lako ostaviti Gopca obučenoga do kraja koncerta. A nakon glazbene pauze prelazimo na najave događanja i crcu u čas posvećenu Marconiju, odnosno prvom transatlantskom radiosignalu. Ugasi svjetla. Zvijezde. Nova emisija na Radio Studentu. U srijedu 13. prosinca u prostorijima Zvjezdarnice Zagreb, Opatička 22, s početkom u 20 sati, održat će se znanstveno-popularno predavanje i promocija knjige sa svemirom na ti. Kako je nastala knjiga? A predavač je profesor doktor znanosti Vladis Vujnović. Ulaz je kao i uvijek slobodan. Samo bih htjela napomenuti da mislim da je to zadnje predavanje, popularno predavanje srijedom prije zimske pauze. Također Vladis Vujnović, evo, mislim da ima 90 godina i vidjela sam ga nema dugo na Zvjezdarnici, stvarno sad je napisao tu novu knjigu i njegove predavanja su uvijek izvrsna, pa potegnite do Zvjezdarnice u srijedu. Da, svakako se isplati. Sjećam se jednom u Tehničkom muzeju još dok je bio mlađi, održao je predavanje u jednom potpuno nepoznatom južnom zvijezđu. To je bilo tako zanimljivo predavanje da čovjek ne bi mogao vjerovati da možete se tako random zvijezđa južnog neba o kojem ne znamo ništa i napraviti tako zanimljivo predavanje. To je zato jer je on izvrstan predavač. Da, da. Stoga svakako otiđite na predavanje na Zvjezdarnicu Zagreb. A u četvrtak, što si htjela reći? Ma, htjela sam ja reći to na brzinu. Ajde, da će u četvrtak biti maksimum meteorskog kroja Geminidi, znači četvrtak 14.12. Mjesec je u fazi prema zadnjoj četvrti i ok su uvjeti za promatranje, naravno ako će biti vrijeme vedro, dosta je hladno pa se toplo obucite, ali Geminidi su jedan odličan meteorski roj zato jer su jako brzi meteori i ova godina bi mogla biti dosta dobra za promatranje, pa evo ako ćemo imati sreće, ako će biti dobro vrijeme, negdje se dobro utoplite, dosta vreća za spavanje i neka podloga koja ne propušta hladnoću, pa pogledajte malo noćno nebo.
Da, ne trebaju nikakva pomagala, samo oči. Budite negdje na brdu da izbjegnete maglu, jer zbog magle isto nećete ništa vidjeti. Što dalje od gradskih svjetla i onih potencijalnih preko stotinu meteorita je u idealnim uvjetima. Sa mjesecom, sa svjetlima, bilo kakvom tankom na oblakom ili maglom ili bilo čime što vam zaklanja pogled, toga će nažalost biti vidljivo puno manje. It is over. Elvis has left the building. To all of you up there, Godspeed. To all of you who didn't make it, I hope you didn't do anything crazy. Da, gotovo je s najavama, prelazimo na crticu u čast. Na današnji dan 1901. godine Giulielmo Marconi emitira prvi transatlantski signal do Polthona, Cornwall, Engleska, odnosno od Polthona, Cornwall, Engleska do St. Johnsa na Newfoundlandu. Marconi je rođen 1874. u Bologni, a umro 1937. u Rimu, te bio talijanski inženjer i fizičar. Jedan je osnivača bežične telegrafije, a od 1896. živio u Engleskoj, gdje je 1897. patentirao primjenu elektromagnetskih valova za bežičnu telegrafiju. Godine 1901. Marconi je prvi uspio predati, odnosno poslati radiosignal preko Atlantskog oceana, a godine 1932. upotrijebio je decimetarske radiovalove. Za radove na bežičnoj telegrafiji podijelio je sa Brownom Nobelovu nagradu za fiziku i to je jako puno sporova, ali u biti osnove za radio i radijski prenos je napravio Nikola Tesla. I da ko je prvi otkrio radio, da li to Marconi ili Tesla, je bio prijedlog dugo sudskog spora. I to je sve skupa završilo tako da je Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država po pitanju zasluga za izum radija, to jest odgovarajućih patenata, ipak presudio u korist Nikole Tesle. Ali dan danas u mnogim časopisima, čak ja mislim da i u Enciklopediji Britanike, ako gledate, naćete kao otkrivača radija Marconija, unatoč tome što je ipak presuđeno da su patente i prvenstvo na svemu imao Nikola Tesla. Da, mislim da i u udžbenicima u našim školama se isto tako uči. Da, ali eto, to je vrlo vjerojatno zbog ovog radijskog signala, jer cijela teorijska pozadina je napravljena od strane Tesle, ali je Marconi poslao prvi signal preko Atlantika, pa je vjerojatno to razlog zašto se ovo najčešće pogrešno pripisuje. A nakon crtice u čast, polako ćemo se odjaviti za večeras. Kad moja teta priča, vi slušate Novu. Da, slušali ste Novu. A idući nastavak Nove s vama je već u ponedjeljak 18. prosinca uživo u 19 sati ovdje na valovima Radio Studenta na 100,5 MHz za područje Zagreba, te u snimci utorak 19. prosinca u 19 sati na valovima Radio Unadua na 97,5 MHz za područje Dubrovnika u posljednjem ovogodišnjem nastavku. A idućeg nastavka Nove možete nas pratiti na našim Facebook stranicama pod nazivom Nova emisija o svemiru i svemu ostalome ili na našem YouTube kanalu istog naziva. I rado ćemo poslušati vaše komentare, pitanja, ideje, predloge, pohvale, kritike i sve drugo vezano u svijet znanosti i tehnologije. A u međuvremenu nemojte zaboraviti na snimke emisije u audio izdanju na podcastu Radio Studenta, a u snimke emisije na našim Facebook stranicama možete pronaći i najave aktualnih događanja vezanih za astronomiju. A s time na umu opraštamo se od vas do novog nastavka Nove, do koje vas srdečno pozdravljaju voditelji Klaudija Molnar. Pozdrav! I ja, Marko Šimac. Do slušanja. Nova emisija o svemiru i svemu ostalome. We meet in an hour of change. Emisija pod pokroviteljstvom Agencije za elektroničke medije.